Kocki Cat pronađite ekskluzivno na kioscima Tiska i u Tisak Media centrima. Dragi kockići, danas ćemo naučiti pisati broj 4 i saznat ćete što sve može biti plave boje. Krenimo s jednom igrom. Pokušajte upamtiti što je više moguće detalja s ove slike. Imate 30 sekundi. Djevojčica sa slike crvenu kosu. Ne, djevojčica ima smeđu kosu. Nalazi li se na slici pčela? Ne, pčele nema na slici. Ima li na slici ljubičastog cvijeća? Da, na slici ima ljubičastog cvijeća. Plače li djevojčica sa slike? Ne, djevojčica se smije. Nalazi li se iza djevojčice prozor? Da, iza djevojčice se nalazi prozor. Pokušajte upamtiti što je više moguće detalja s ove slike. Imate 30 sekundi. Na slici prikazana duga? Da, na slici je prikazana duga. Na čemu sjede dječak i djevojčica? Dječak i djevojčica sjede na kornjači. Koliko je suncobrana prikazano na slici? Na slici je prikazan jedan suncobran. Je li na slici prikazan sunčan dan? Da, na slici je prikazan sunčan dan. Ima li djevojčica plavu kosu? Ne, djevojčica ima smeđu kosu. Mila, danas ćemo učiti pisati broj 4. Je li ti već znaš pisati broj 4? Znam. Ajde da vidim. Bravo. Možeš li još jednu četvorku napisati? Ajde. Broj 4 je još jedan broj koji ćemo zajedno naučiti. Vrlo ga lako možemo naučiti pisati. Mila će zaokružiti 4 mrkve, 4 djevojčice i 4 lopte. Što je ovo? Mrkve. Mrkvice. Koliko ih ima? 1, 2, 3, 4. Koliko ima mrkvica? 4. Bravo. A ovo su? Djevojčice. Bravo. Koliko ima djevojčica? 1, 2, 3, 4. Odlično. A ovo su? Lopte. Koliko ima lopti? 1, 2, 3, 4. Bravo. A ovo je? Jedna djevojčica. Samo jedna djevojčica. A koliko ovdje ima mrkvica? Ne znam. Hoćemo ih skupa izbrojati? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Tvoj zadatak je zaokružiti 4 mrkvice, 4 djevojčice i 4 loptice. E, tako. Bravo. Tako. I 4 loptice. Bravo, Mila!
Evo, ja ću ti napraviti točkice, broja 4, a ti po tim točkicama napišeš 2 broja 4. Možeš mi sada nešto nacrtati? A što ćeš mi nacrtati? 4 lopte. 4 lopte? Ajde. Bili mi znala reći koja je najmanja lopta? Ova. Bravo. A koja je najveća? Ova. Koja? Pla? Plava. Plava. Bravo. Sada ćemo izraditi mentalnu mapu pomoću koje ćemo naučiti što sve može biti plavo. U sredini papira ću napraviti jedan krug i obojiti ga plavom bojom. Zatim ću napraviti prvu granu i na nju ću zalijepiti plavu haljinu. Nakon toga nacrtat ću drugu granu i na nju zalijepiti plave hlače. Napravit ću i treću granu i na nju zalijepiti plavu mašnu. Na iduću granu zalijepit ću sličicu plavih cipela. Pomoću ove mentalne mape naučili smo što sve može biti plavo. Draga djeco, hvala vam što ste se družili s nama u još jednoj epizodi Vesele učionice. Vidimo se sutra!